Ministar financija K+ Republike, čovjek koji će legalizirati svu pljačku Todorića. Gospodin Linić, čovjek koji će legalizirati Todorićevu pljačku. Manje pričat na mobitel. Treba štedit, Čačiću. Ajmo, gasi to. Šta je sad? Kako će se struja platiti? Evo Gazimira. Kad stiže potpredsjednik Milanović, molim vas, znate točno? Znate možda kad stiže potpredsjednik vlade Milanović? Mi bi sa njime razgovarali. I to besplatno, ne treba nam 1600 kuna. Da. Je li vi isto planirate volontirati? Ajmo jedan pljesak za predsjednika vlade. Stigao je najveći sluga Ivice Todorića, gospodin Čačić, najveći sluga Ivice Todorića. Kako se osjećate kao glavni sluga? Kao lakej? Je to lijepi osjećaj? To samo ime bili ministar, znači sluga. Kako je biti Todorićev lakej? Kako je biti sluga Todoriću? Danas ste kratki sa izjavama, kako to? Možete